Danas je Božić, praznik kada hrišćani slave rođenje Boga čovjeka Isusa Hrista. Inače, predstavlja put Božije ljubavi od Boga prema čovjeku, ali i put čovjekove ljubavi od Isusa Hrista prema Bogu, poručio je monsignor Marko Semren, obraćajući se vjernicima na ponoćnoj misiji u crkvi Svete Bonaventure u Banja Luci. Božić proizlazi iz Božijeg srca i upućeno je čovjekovom čistom srcu. Ovdje je jedna novost, jer Božja svemoć očituje se u nemoći ljubavi. Jer Bog, kad je poslao svoga sina, razoružao je sebe samoga, da je postao, evo, nemoć ljubavi u djetetu kojima je potrebna svaka pomoć. Ujedno time poručuje čovjeku, kako navodi Semren, da Bog želi čovjeka u svojoj blizini. I da Bog jednostavno želi u čovjeku živjeti, nudeći mu mir, nudeći mu blagostanje, nudeći mu ono što on zna ponuditi i što je najbolje. Na Badnje veče i Božić katolički vjernici poklanjaju se jaslama Bogom mladenaca, koja se tradicionalno improvizuju u svim hramovima. Ovaj običaj je sjećanje na poklonjenje tri mudraca sa istoka koji su prema predanju stigli u Vitlejem prateći najsjajniju zvijezdu koja se zaustavila tačno iznad pećine rođenja. Za vjernike ovo je poseban dan u godini. To je dan u godini koji se svi su sretni i veseli, tako se veselimo. Najradosniji dan u našem životu kad se Bogu Isus Hrist utelovio, rodio i poslao nam fine poruke, spasitelj naš. Tako da smo danas srce puno, duša puna, tako nam je lijepo. Da su svi vjernici ko ja, svijet bio sretan, da je bilo rata, sigurno. Božić po Gregorijanskom kalendaru proslavljaju Rimokatolička crkva, protestantske i anilganske crkve, kao i neke pravoslavne crkve koje su prihvatile novo računanje vremena.